sine moj, pravo je čudo da sam se uopće u hrvatski nogomet vratio. Jedan entuzijazam, tražim nogometnu ljepotu, izbjegavam sve ono što nije sportski, što nije fair. Ja sam šef. Ja da ni onaj šef gdje mu ekipa se ne ponaša onako kako to on želi. Ja se ne osjećam star. Zamisli, nema ljepše smrti. Ono u krevetu je najgore, ovo na klupi, kao trener, to je uistinu privilegija.